Evo vidim kako kum je oko i kuma tata ne poznaju svoje kumove.
sa jednom pečenicom, meni je teško držati pa ću odmah spustiti. Ajmo, odmah to možete nastaviti. Sad kad vam počnem nabrojavati, malo će sačekati. 1, 2, 3. 2 tače kolača i tača baklava. Ima ovdje neki servis bombona, svako razni. 2 litre pića, pive i popila sjajan kruh. I voća jedan lijep servis, ja služ bananova se napijem prizoru. Svi nešto ili ja kajem živim. I još molim tortu, nije se čajo napio, gdje mi torta? Namna je bila negdje. Eno je gore na vjetrini, donese vam da vidim. Evo, vidi da vidite stvari. Noće i to lijepo ti kumu samo da vidite, to more. Ja. Evo i torka, vidim kako je lijepo. Hvala kume, tako dobro da i sutra doni opet. Sada tako mora biti to lijepo enge, da ponesu mi to mladenci ti poznaju kuću domaćina. Prikažu, ajmo brzo samo, ne boj da puno čekam. Maru, ostavi to drugo, ne slaže ti idi podar, ajde. A kuma molimo ne pripremi garne sa sina kad bude bio, kad bude sa ovo. Maro. Ivka. Ide neki Ivki Mari da pođu vam. Da Ivki Mari da vam pođu. Ima to tam kao svi pobilo. Ajmo od mladenaca i njegove supruge dar za kuću. Tako odmah i za kumove i porediti. I požurta, ako bude ovak, ja ću do zore pričat, muska neće mi pjevati. Yes.